Danas govorimo o predsjedniku Hrvatskog sabora. Predsjednik Hrvatskog sabora je osoba čije su glavne uloge predstavljanje Hrvatskog sabora, sazivanje i predsjedanje sjednice Hrvatskog sabora, te predlaganje dnevnog reda sjednica Hrvatskog sabora. To znači da je on glavna odgovorna osoba koja određuje kada će se sastati sabor, o čemu će raspravljati, tko će i kada govoriti, te je njegova odgovornost održavanje reda u saboru. S obzirom na to da je Hrvatski sabor glavno zakonodavno tijelo u Republici Hrvatskoj, predsjednik Hrvatskog sabora se brine o postupku donošenja zakona i drugih akata, potpisuje zakone i druge akte koje donosi Hrvatski sabor i upućuje zakone predsjedniku Republike radi proglašenja. Dakle, predsjednik Hrvatskog sabora je najvažnija karika u donošenju novih zakona koja sudjeluje i nadgleda čitavu proceduru stvaranja novih zakona i zbog toga ima vrlo velik utjecaj nad našom svakodnevnicom. Također, predsjednik Hrvatskog sabora se brine o odnosima Hrvatskog sabora i vlade te supotpisuje rješenje o imenovanju predsjednika vlade i imenovanju članova vlade. Vlada je glavno tijelo izvršne vlasti u Hrvatskoj. Dakle, jako je važno da dobro surađuje sa saborom. A predsjednik sabora ima jako bitnu ulogu korigiranja odnosa između dva od tri najvažnija tijela vlasti u Republici Hrvatskoj. Predsjednik Hrvatskog sabora ima još mnoge druge uloge, ali spomenute uloge su među važnijima. Kao što vidimo, biti predsjednik sabora je vrlo važna i odgovorna funkcija, stoga nam je jako važno kakva je osoba na toj funkciji. S obzirom na to da tu osobu bira narod demokratskim procesom, bilo bi od nas odgovorno i moralno da sudjelujemo u tom procesu i izaberemo koga smatramo najsposobnijim i najvrijednijim za tu poziciju. Ekipa, to bi bilo to od ovog videa.